Neka te blagoslovi Gospodin i neka te čuva. Neka te Gospodin licem svojim obasja. Milostiv ti bude. Neka pogled svoj Gospodin svrati nate i mir ti donese. Braćo i sestre, ovaj odlomak evanđelja kojeg smo upravo čuli, svima nam je jako dobro poznat vjerujem kako smo mnogi možda i pokušali zamisliti Petra kako ponosno pita Isusa koliko puta oprostiti, a zatim i sam velikodušno odgovara sedam. Sedam puta je više nego dovoljno kad je netko bezobrazan, ohol, ogovara, stalno vrijeđa. Sedam je sasvim u redu, je li tako Isuse? a onda šok Isusov odgovor nikom se nije svidio Braće i sestre u Kristu oprost je tema o kojoj često i slušamo možda često i savjetujemo druge da treba oprostiti jer i sami znamo da bismo trebali ali kad se to zatraži od nas onda je teško onda je to druga priča Oprost je jedan od stupova naše vjere, sami temelj Isusova nauka. Ova današnja sveta misa i propovjed bit će molitva i potica i svima nama, a pogotovo onima koji imaju nešto protiv nekoga, koji osjećaju teret zlobe ili nepravde na svojim ramenima, kojima je teško jer nekome ne mogu pogledati u oči, koji mrze, i onima koji misle da ne mogu oprostiti. Kako za pojedince, tako i za cijele obitelji, skupine, narode koji misle da im je nanesena nepravda, koji žive inat ili ne daj Bože mržnju prema opet pojedincima, narodima, drugima i drugačijima. Neka nam ovo bude molitva za milost oprosta. Oprost je utkan u samu bit naše vjere, iako ga često svi ne živimo, ne doživljavamo, niti dopuštamo drugima da ga osjete. I žalosno je vidjeti nekoga tko sebe naziva kršćaninom, sljedbenikom Isusa Krista, a osjeća mržnju prema i jednom Božijem stvoru. Mržnja je mržnja, i svaka mržnja je zlo. S time ćemo se složiti. Ali kad se nađemo u situaciji da smo mi ti koji mrzimo, onda lako nađemo opravdanje. Kažemo, ja mrzim s razlogom, on je mene uvrijedio. On ne živi ni po Božijim, ni po ljudskim zakonima. On je meni nanio zlo i ja mu imam pravo vratiti zlo za zlo, osvetiti se i mrziti ga to je moje pravo. Braćo i sestre, to je upravo suprotno od onoga što je Isus živio i činio. Možda toga nismo ni svjesni. Možda si ne želimo priznati da bi Isus na našem mjestu, da je u našoj koži oprostio. Što više, molio bi za zlotvore, za one koji su nas povrijedili oprostio je on i puno veće stvari. Izdali smo ga, lagali, iznevjerili, ostavili, osudili, natovarili mu križ, pljuvali mu u lice, smijali mu se, nanijeli mu bol, izrugali ga i na kraju ubili. A on moli, oprosti im oče. Isus oprostom prekida vrtlog zloga, Uči nas da se zlo ne može izbjeći čineći novo zlo. Zlo se pobjeđuje isključivo čineći dobro. Iako to dobro izgleda kao poraz i poniženje, priznavanje vlastite nemoći. Isus nas uči da drugog puta nema. I Papa Franjo je u jednoj prigodnoj propovijedi istakao kako nije lako oprostiti jer su naša srca sebična i uvijek na sebe vežu mržnju, osvjet, osvetu, zamjeraju drugima. Svi smo vidjeli, kaže papa, obitelji razorene mržnjom koja se prenosi iz generacije na generaciju, braću koja si neće pružiti ruku pomirenja čak ni nad lijesom roditelja, jer nose inat, kad nam Bog oprosti, On zaboravlja zlo koje smo učinili i nastavlja dalje. I od nas to traži, da naučimo praštati, da ne nosimo ovaj jalovi križ mržnje i inata. Isus nas uči da je oprost naša ulaznica u nebo. Ako živimo po principu oko za oko, zub za zub, ne možemo umaći spirali zla današnjom prispodobom Isus nas uči i koliko je važno prepoznati milost oprosta. Isus će na jednom drugom mjestu reći tko više ljubi, to više ljubi onaj kojemu je više i oprošteno. Međutim, u ovoj današnjoj pristo, prispodobi stvari su drugačije. Onaj kome je više oprošteno, kao da nije shvatio što mu je i koliko oprošteno, koliki mu je dug otpisan. Da je razumio, zasigurno bi i on oprostio ovom svome sluzio najmali neznatni dug. Kao da nas Isus uči ne samo o važnosti oprosta, nego i o preduvjetu za oprost, a to je spoznaja spasenja po oproštenju naših grijeha od srca oprostiti može samo onaj koji je iskusio oprost, koji je svjestan da je i sam grešan, nesavršen i potreban oproštenja. Ako opraštamo, dajemo priliku i drugima da iskuse oprost. Pokazujemo svijetu da uz pomoć dobra moguće je nadići svako zlo, da ne treba tražiti žrtveno janje, da svi možemo živjeti u miru bez obzira na naše nesavršenosti i različitosti. Inat, želja za osvetom, potreba da kaznom privedemo druge pravdi, nije kršćanska i nikad nije bila dio Isusova nauka. Braćo i sestre, Bog nije kao policajac koji čeka u zasjedi da te zaustavi za brzinu, i napiše ti kaznu. To nipošto Bog ne traži ni od nas. Radi je jer roditelj koji ti govori, sine, kćeri, polako vozi, preopasno je. Čuvaj se i sretno se vrati kući. Ne dopusti da te neopraštanje udalji od kraljevstva Božijega. Inače ćeš živjeti skroz mučan život kaznit ćeš sam sebe tako što ćeš živjeti mržnju. Tebe će izjedati, a što je dulje budeš držao, teže će ti biti pustiti je. Kad ne opraštamo, braćo i sestre, osjećamo se moćno. Držimo nekoga u ušaci i to nam daje osjećaj nadmoći. Kad te netko povrijedi, ti si neko vrijeme glavni kad odbiješ oprostiti, zadržavaš moć koju imaš nad drugom osobom. Nekako je dobar osjećaj gospodariti nad drugim ili sebe staviti iznad kao pravedno oštećenu osobu. Zato mnogi imaju potrebu izigravati ulogu žrtve, traže da budu žrtve, jer taj osjećaj je moćan. Svi te žale, svi su osjećaju s tobom, svi su na tvojoj strani. Kad osoba jednom iskusi taj osjećaj, želi ga sve to više. Teško je odbiti tu vrstu moći nad drugim. Oprost je, braćo i sestre, uvijek odbijanje te moći. Oprostiti je moguće ako su moć i kontrola ono što ne želimo u životu. Naš ego je često previše jak i ne dopušta nam da oprostimo, jer on to vidi kao poniženje, kao gubitak i priznavanje vlastite slabosti. Izgleda kao odricanje svoga prava na odštetu. A to mogu samo zreli ljudi koji pred očima imaju više ideale. Braćo i sestre, Isus je zato i umro na križu, da nam pokaže smisao križa. Svu nepravdu i sve loše što nam se događa trebamo milošću Božijom preobraziti u nešto dobro. Ako uzvratimo istom mjerom, ne samo da pogoršavamo situaciju, nego i sami postajemo kao i oni koji nam nanose zlo. Samo praštanje može obrnuti tijek događanja samo oproštenje može pomoći da naš život krene u dobrom smjeru. Samo nas oproštenje može izvući iz mentalne petlje prošlosti i pustiti nas da živimo u miru. Nema te pravde koja može ublažiti bol koja nam je nanesena nepravdom. Postoje nebrojeni primjeri da nismrtna kazna zlotvora ne može donijeti mir u živote oštećenih. To može samo i jedino praštanje. Oprost je otpuštanje naše nade u drugačiju prošlost. To ne znači da trebamo biti sretni sa svime što se dogodilo. To samo znači da u potpunosti prihvaćamo stvarnost i prestajemo željeti mijenjati prošlost mijenjati prošlost i onako ne možemo. Stoga je neopraštanje samo izvor frustracije i nemira, jer ne možemo prihvatiti da se zbilo nešto što ne možemo promijeniti. Nekoliko je razina oprosta. Temeljno je priznati da nam je nanesena bol i zamoliti Boga za pomoć. Zatim potrebno je odreći se svoga nazovi prava na osvetu, na odštetu. Ako to uspijemo moći ćemo ispuniti Isusov zahtjev da molimo za svoje neprijatelje. A posljednja razina bila bi više nikoga ne smatrati neprijateljem što više pružiti mir svima kao što je Isus učinio nakon uskrsnuća. Isus nije samo ispričao ovu prispodobu. On ju je potvrdio svojim životom. To traži i od nas. Da oprostimo, da dajemo druge šanse, i treće, i bezbrojne. Da dajemo slobodu, jer smo i sami slobodni. Da nam opraštati postane lako, kao i disati zrak da budemo neopterećeni prošlošću te da možemo živjeti sadašnji trenutak svjesni Božijeg milosrđa koji nam je iskazao. Bol koju nam donosi neopraštanje, naš je vlastiti zatvor. Ako nas primanje ljubavi i oprosta ne preobrazi da dijelimo ono što smo primili, nažalost, sljedeći korak za nas obično su patnja i bol. To je ono što nam ova prispodoba govori. Čovjek kojemu je oprošten dug, očito nije bio preobražen tim oprostom. Još uvijek je živio u zatvoru vlastitog neopraštanja, zamrznut u prošlosti, u trenutku kada je bio prevaren, izdan, oštećen. Prispodoba nije o tome da ćemo biti kažnjeni ako ne oprostimo već da ako ne možemo oprostiti samim tim se već kažnjavamo naši su životi već osiromašeni ako ne možemo oprostiti otkrivamo da jednostavno ne cijenimo koliko nam je bog već oprostio koliko malo zaslužujemo taj besplatni oprost ako bog može oprostiti nama koji to ne zaslužujemo sigurno i mi možemo oprostiti i proširiti oproštenje na druge koji ga jednako tako nisu zaslužili braće i sestre oprostimo ne zato što se bojimo pakla oprostimo jer prepoznajemo vlastitu nesavršenost i zahvalni smo što nam bog pomaže i što nam ih bog oprašta oprostimo jer zadržavanje ljutnje samo nas čini ogorčenima i izopačenima zlima i nesretnima oprostimo kako nas prošlost ne bi držala ušaci i kako bismo bili sposobni prigrliti radost slobode ako ne zbog drugih braćo i sestre oprostimo radi sebe i svoga mira molimo gospodina da nas nauči praštati molimo ga da nas nauči oprostiti prvo o sebi jer nismo savršeni molimo ga da nas nauči oprostiti drugima što nas razočaraju i uvrijede molimo ga da nas oprosti naučiti i životu koji na nas baci stvari koje ne želimo braće i sestre, na tom putu našega suobličavanja Kristu, neka nam pomogne zagovor blažene djevice Marije, kraljice mira. Amen.